Vi ste vratar kojemu je Messi zabio svoj prvi gol u Ligi prvaka, je li to tako točno? Tako je. Kakav je to gol bio, sjećate li ga se? Pa sjeća se, bila je neka situacija, je bila Višćan i naš lijevi bočni, nešto je bilo jaču i jaču i on je uzeo loptu, izašao sam ispred mene i lobao me. Tako ste ušli u povijest, tad ste bili vratar Panathinaikosa u utakmici Barcelona Panathinaikos. Tako da bi 5-0 mislim da smo izgubili tu utakmicu. Pa dobro, mislim, to je 2004. 2005. tako nešto, Barcelona onda stvarno bila top i mislim da smo dobro i prošli.